Kada ste prošli put bili na kavi? Jeste li možda platili kavu sebi i svom prijatelju? Što vas je moglo doći nekih 4 ili 5 eura? I jeste li tih 4 ili 5 eura odbili od vašeg budžeta za zabavu? Pa ako je suditi po onome kako većina građana na ovom području živi, vjerojatno niste, jer vjerojatno nemate svoj financijski plan, pa niti budžet za zabavu u sklopu njega. Ja sam Ivica Brlić, osnivač i direktor kompanija Finplan, Finplan Consulting i Finplan Business Akademije. Ono što uvijek volim naglasiti, nisam rođen u bogatoj obitelji s raskošnim nasljedstvom. Sve što sam stvorio sam sam sa svojim znanjem u ovih 20 godina, gdje sam na ovom putu savjetovao preko 10.000 obitelji, pojedinaca i poduzeća. Prvi kojima sam pomogao financijskim savjetima su članovi moje najuže obitelji. Kako sam pomogao njima, tako mogu pomoći i vama. Zamislite si da vam je plaća 1300 eura mjesečno, što je u Hrvatskoj negdje oko prosjeka. U idealnim okolnostima vaš budžet za zabavu i za ovu kavu trebao bi iznositi oko 10%, što je u ovom slučaju oko 130 eura. I sada se vratimo na kavu. Prvi dan ste bili na 1 ili 2 kave, možda ste drugi dan otišli na picu, treći dan ste otišli na koncert, četvrti u kino. I ako tako nastavimo, pa evo do 10. u mjesecu više nemamo tog budžeta od tih 130 eura. I što onda? Pa evo, ljudi troše, ne razmišljaju o tome koliko troše i je li nam određeni trošak potreban i opravdan. I to je jedan od glavnih razloga zašto skoro nitko nema financijski plan i ne zapisuje gdje i koliko troši. Zatvaramo oči i pravimo se pa kao ništa se neće dogoditi. Međutim, to je siguran put u financijske probleme. Možda neće doći odmah, možda neće doći kroz nekoliko mjeseci, ali će sigurno doći. To je neizbježno. Ovih 10% za zabavu je samo jedan od 6 računa kojim se i kako se upravlja zapravo svojim novcima i svojim kapitalom. Detalje o ostalih 5 računa možete saznati na individualnim besplatnim konzultacijama s nama, s našim stručnjacima. Jedan od računa za životne troškove, za većinu je to najveći, u idealnim okolnostima na taj račun ide 55% mjesečnih prihoda. Evo, u razgovoru sa klijentima ovih 20 godina saznao sam da je mnogima tih 55% premalo njihovog prihoda, odnosno da zapravo većinu svojih prihoda troše na životne troškove. Ali ono što je zabrinjavajuće sada, ako nam u ovim najboljim godinama života cijeli mjesečni prihod ide na životne troškove, onda to definitivno nešto nije u redu. Žao mi je što to moram reći, ali tu nema svjetle budućnosti. Srećom, došli ste na pravu adresu. Postoje 2 rješenja za ovaj problem. Prvi je smanjiti troškove, a drugi je raditi na povećanju prihoda. I troškovi se mogu smanjiti kombinacijom različitih programa na financijskom tržištu, koje većinom svi mi plaćamo. Većina ljudi ne zna da sve ove troškove se dodatno mogu spojiti, optimizirati, osloboditi dodatna sredstva. I pa evo, iskustvo sa sastancima s našim klijentima, jedna prosječna obitelj godišnje uštedi preko 1000 eura kada se koriste pametni programi na tržištu, što je zapravo dovoljno za pokriće troškova registracije ako imate auto, troškove guma i ostale mjesečne potrebe ili godišnje potrebe koje imamo. No, međutim, troškove opet možemo smanjivati do određene granice. Prije ili kasnije doći ćemo do praga kojeg više ne možemo prijeći i zato je
dugoročno puno bolje, pametnije planirati i upravljanje svojim troškovima i povećanje prihoda, i upravo to je jedna od najvećih snaga naše kompanije Finplan i naše Finplan Business Akademije, gdje uče ljude kako da povećaju prihode. Isto tako, imate li u svom budžetu 10%, minimalno 10% svog prihoda za ulaganje? Pozivam vas da se javite na individualne, besplatne, free konzultacije gdje vam možemo pokazati kako i gdje uložiti dio svog novca, ovih 10%, i da dođete do situacije da novac vama zarađuje novac, da dio novca stavite sa sebe za svoju budućnost, za svoju sigurnost i stvarate si jednu zlatnu rezervu. Ako se nešto dogodi i ostanete bez redovnog prihoda, da imate dovoljno kapitala, da barem 6 mjeseci ili godinu dana možete od tog novca, od te zlatne rezerve živjeti. Ne znam jeste li čuli za knjigu Bogati otac, siromašan otac, gdje upravo se naglašava prvo pravilo: platite sebi. Prvo od svog prihoda stavite 10% za sebe, za svoju sigurnost, za svoju budućnost. I to je temeljna razlika o tome gdje ćete biti u budućnosti. Idete li putem bogatih ili, nažalost, putem siromašnih. Da bi bili financijski uspješni ne trebate imati bogate roditelje. Potrebna su vam znanja, potrebne su vam informacije. Zato vas pozivam, javite se bez ikakvih obaveza na individualne konzultacije gdje možemo zajedno napraviti protok vašeg novca, vidjeti gdje novac možda nepotrebno ide i kako uspješno sve rasporediti da na kraju mjeseca vam ostane novaca i da dugoročno imate novaca i imate ušteđevine. Nemojte propustiti ovu priliku.